Dobar dan, radimo još jedan zadatak iz kataloga za eksternu maturu u kantonu Sarajevo i on glasi: koja je vrijednost izraza 900 minus 90 podijeljeno sa 10. Ono što je ovdje bitno naglasiti jeste da se prvo radi redoslijed množenja i dijeljenja, pa onda sabiranja i oduzimanja. Ovdje imamo neke ponuđene odgovore, a ti odgovori su 0, 81, 890 i 891 i samo je jedan odgovor tačan. Sada ćemo uraditi zadatak, odnosno izračunati brojnu vrijednost izraza. Kao što smo rekli, prvo idemo sa dijeljenjem. Znači 90 podijeljeno sa 10 je 9, znači imamo sada 900 minus 9, pa je rezultat 891. Znači da je naš odgovor pod D. Hvala na pažnji i prijatno.